I koliko si imao trka od 22. to je prošla godina? Uh, po pa preko 30. 40. 30 trk. Bravo, oni guraju to. I gdje uh. sve bio, u kojim zemljama? Uh, ajde da krenemo, Makedonija, uh, Slovačka, Slovenija, uh, Mađarska, ne znam, ja mislim da je to to. I kako to... se je na trkama? Pa super, ja baš neočekivano sam i dobre rezultate napravio, Nismo, nisam ja očekio pre sve to da, da mogu... Znači. Jesi uvek bio tu među prvima, kandidat, favorit, jer ja ste već upamtili? Aha, to je ovaj... Hm? Jest, dosta su se plašili od mene i sve, jer uh, nekako sam izreli, kažu dole s juga smo mi kao napredni i sve to, jer moji vršnjaci niti bradu imaju, niti ništa, pa me zezaju. <laughs> da se stari. Kaže mi, ja pratim biciklizam, pošto je onaj na hronometar, pošto je duže, šta ti odgovara? Uh, Najviše mi odgovara kriterijum. To je to, na primjer, drumsko i vozimo krugove i onda na svaki treći, zavisi koji krug, treći peti krug, a taj krug je oko pet km, možda deset, Mi skačemo i osvajamo bodove na tim krugovima uh -huh. i onda se to boduje i vidi se po tome ko je prvi. Da. a kako se zove reče to? Kriterijum. A da, kriterijum, znam i to. A ovo je na hronometar, uh, koliko si brz, to me interesuje, koliko možeš najbrže? Po najbrže, mislim u proseku, držimo 45, 46 na ravno. A ove drumske trke, uh, brdske trke, brtske, tu treba se zapne. Tu, tu sam najbolji, to sam uh, u Srbiji najbolji. Mislim, za skoro sve sam najbolje da glupo mi je sada pričam tako. Ne, ne, samo pričaj kako je. Naj, najviše mi govara brdsko i to sa cimanjima, da, da dajem sve od sebe. A mhm. ovo što Treba razmišljenje, tu sam dobar. Samo što treba godine da se uči i uče. Jesi vozio trke po etapama, recimo, uh, ajde Tour de France, da. Uh, kroz Srbiju trka ili kroz Mađarsku trka? Jesam, vozio sam. Vozilo se u Sloveniji, zvala se Tour de Kids, da? za decu Bravo. i tu sam bio, na jednu trku sam pao i onda zbog taj pad mi je sve spalo bodovi, da. bodovi i onda ovako sam bio sve u top 5, u četvrti. A još i... na nekim trkama, u Mađarskoj si bio? Jesam. I kako tamo? Ta, tamo sam bio samo na jednu trku i mnogo je loše prošlo. Bilo mi je prvo pukla guma, pa je ispao pogon, pa je pukla još jedna guma. A znači, to, to mi je najgora trka bila u Mađarskoj. I reaguju ovi... Mašinci brzo dođu da promene ili? Uh, pa tad sam bio u reprezentaciji imali su kombi. Došli smo s kombijem i taj kombi bio na kraju. Baš uh, bila su vozila prvo auto. Dok da, da. I oni otišli. Čekaj, od kad voziš za reprezentaciju? Od početka godine. Prošle godine? Da. I koliko imaš trka za reprezentaciju? Uh, po sigurno pet. Jel tako? Da, samo što, na primjer, dosta imam s Lotusa. S ovaj je Lotus klub. I onda... Zato nemam toliko s reprezentacije. Dosta sam, sam prešao na taj Lotus da vozim kao za njih, a ne za reprezentaciju. Kaži mi, što se sad, ti si još ove kadet ili ćeš ove godine da pređeš u... U juniori sam sad. Sad si junior. Da. To je jače? Pa, uglavnom, više se trenera jer si izreli ali sve isti momci jeste Ko je to još iz Srbije dobar? Koga imaš kao konkurenta? Ima, Odakle? Ima i Sombara jedan dečko i iz Beograda. Kraljevo? Kraljevo? Čak, čak. Nema, nema. Nema. I oni A, imaju beksklizam. Je oni, oni imaju samo nemaju moji vršnjaci.